Istarski švoj osnovan je prije nekoliko dana, no pregovori s predstavnicima Ministarstva poljoprivrede na inicijativu LAG-a Središnje Istre započeli su još u svibnju. Naime, Europski fond za pomorstvo i ribarstvo hrvatskim lokalnim akcijskim grupama za iduću godinu namijenio 350 milijuna eura. Prilika je to koja se nije smjela propustiti. Za pripremnu potporu oko 18 milijuna eura, to je da onaj drugi korak kada mi raspišemo našu lokalnu razvojnu strategiju u ribarstvu 22 milijuna eura iz ukupne omotnice za ovo programsko razdoblje. Jedinice lokalne samouprave uključene u LAGUR moći će koristiti sredstva koja će se dodjeljivati temeljem lokalne razvojne strategije u ribarstvu. Očekivanja su da se iz tih sredstava koji su namijenjeni lagurima može direktno pogodovati ribarima. To je jedno što bi oni bili direktno. Druga stvar je što bi iz tih fondova može, znači općinske vlasti i gradske vlasti mogli bi se sufinancirati i srediti, znači iskrsna mjesta i ribarske luke. Biće to od itekako velike pomoći ribarima kojima država u lipnju iduće godine ukida potpore od 14% na prodanu ribu, a more ih i druge brige. Nije na razini Europe prepoznata nekakva specifičnost, znači, našeg ribarenja. Što se tiče kočarskog ribolova, to znači veliki problem je što smo se morali udaljavati, znači, od obale. Mi smo sad na trećoj milji. Morali smo prilagoditi naše mreže, znači, europskim standardima što se tiče veličine oka. Ribari se nadaju kako će kroz novo osnovani lagur naći prostora za nadoknadu šteta koje sada imaju.